nije došlo sa opremom, došlo su kao kopnene, s nešto opreme, još čeka puno toga. Još dva dolaze. I ova. Da, ne, ne. A vidiš kaj služi, ima kameru gore. Dva, to je prije. Desam ti juriš. Molim. Sada ćemo preskočiti. Ovo ti je daljina 3.00. Sada ako taj daljina stavljaš više, on će ti dizati više cijevi zraka. Znači onda ćeš gađati s gornjim kutom. Ako ćeš dalje ići. Znači što ti kad gledaš ovako, što je tebi lijevo desno, njemu je bliže dalje. Ako ti odavde gledaš i kažeš da ti lijevo cilj da moraš pogoditi lijevo, onda će on, ovaj koji računa, on će vidjeti da je njemu bliže. I onda će smanjiti elevaciju, smanjiva na cijelu. Da, govorim slobodno. Onda dolaziš, kad to završiš, onda dobiš pozivnicu da dođeš u taj rod koji se odpravlja. Onda dolaziš kod nas u ušu, da se dopučavaš na jednom od ovih. To primjeni vojsci je primarno mine. Dobro. Šta je ovo? Taj traži mi. Ukoliko vodič nije u mogućnosti udomiti svog tuđenog psa, on ostaje u našem centru gdje ima veterinarsku i svu drugu skrb do kraja. Nadležno zapovjedništvo donijelo odluku i odobrilo provedbu akcije ograničenog karaktera s ciljem neutralizacije diverzantske skupine, dok se tim rodilaca izvlači pomoću čamca tipa Zodija, koji se može prikriti ispod površine vode, a ostala mu je namjena brzo ubacivanje i izvlačenje u području djelovanja na svim vodenim površinama.